Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ćemo pričat što je to sabat, odnosno kada imamo mentalni mir, a kada u stvari odustajemo od želje. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1 na 1 i bit ćete fakat oduševljeni s njima. Imam radionicu u Rijeci 2.4. Prijave su još uvijek otvorene, ima još nešto mjesta i imam radionicu 14.5. u Beogradu, a prijave će tek biti. Ok, znači čitala sam danas Nevalovu knjigu Sloboda za sve i nabasala sam na dio o sabatu i direktno ću se povezati na onaj jučerašnji live na Instagramu kada me je netko pitao da što da radimo kada skriziramo, znači tijekom dana, znači kada tijekom dana uđemo u pad. I u biti sam skužila su te dvije stvari jako povezane, znači sabat, odnosno mentalni odmor i reagiranje u danoj situaciji u realnosti i to sve zajedno se povezuje sa odustajanjem. Gledajte, kaže Neval da mi, znači rečeno je da sabat nastupa nakon 6 dana rada. Znači po Bibliji je Bog stvarao zemlju 6 dana i 7. dan se odmarao. I on kaže ovako, Neval kaže ovako, vi 6 dana radite, znači 6 dana nije 6 dana u smislu 6 puta 24 sata, nego 6 dana predstavlja jedan mentalni moment gdje mi radimo na tome da fiksiramo svoje željeno stanje. Što to znači? To znači da mi ulazimo u sliku i postajemo oni koji već imaju ono što žele. Kada mi fiksiramo taj osjećaj, kada mi počnemo živjeti s tog osjećaja, tada nastupa sabat, odnosno mentalni mir. Zašto? Zato jer tada želja nestaje. I kaže Neval, mentalni mir ne može nastati ako mi nismo fiksirali svoje stanje, znači stanje u kojem imamo ono što želimo. Kaže on, znate zašto? Razlog je ful jednostavan. Ako vi i dalje želite, znači da niste ušli u stanje u kojem imate i tu nastaje mentalni nemir. I sada idemo na reagiranje u realnosti. Znači, ako se mi nismo fiksirali u stanju u kojem imamo ono što želimo, mi ćemo tijekom dana nailaziti na mentalni nemir, odnosno nećemo ući u sabat. Nećemo ući u tišinu prije manifestacije. Znači, ako vam se dešava da tijekom dana imate reakciju, to znači da se morate vratiti i do the work, odnosno raditi posao. A koji je posao? To je onih 6 dana stvaranja. Znači, vaš posao, vaš jedini posao je ući u stanje u kojem više nemate želju. Ne zato jer vam se želja nije ostvarila pa ste odustali od toga. Ne, nego zato jer ste ušli u stanje ostvarene želje. I onog trenutka kada uđete u stanje ostvarene želje, želja nestaje. I to mi je ful bitno da razumijete. Gledajte, ajmo primjer. Recimo da nemate posao. I vi tražite posao. Znači, dokle god vi tražite posao, vi ste u stanju nezaposlenosti. Dobro? Onog trenutka kada vi otiđete na razgovor i vama tamo neko kaže bilo mi je drago, evo, vas smo odabrali, vi ste naš budući zaposlenik, što se vama dešava? Vi dolazite doma i ulazite u sabat. Zašto? Zato jer više ne postoji želja. Znači, vi sjednete na stolicu, imate ono... To je sabat. E, sad to je u fizičkoj realnosti. I to je puno jednostavnije, zato jer naša osjetila nama govore da je naša želja ostvarena. Što ćemo kad manifestiramo? Mi ćemo imaginarno natopiti svoja imaginarna osjetila tim istim razgovorom za posao, gdje ćemo mi zamisliti
to rukovanje, gdje ćemo mi zamisliti da nama poslodavac govori čestitam, evo izabrali smo vas za naš posao, vi postajete naš kolega. Vi ćete ući u to stanje, u tu atmosferu i zasitit ćete najbolje što znate, svoja osjetila tom novom slikom. To je 6 dana stvaranja. Onog trenutka kad vi dobrano to utisnete u podsvijest, to može biti samo jedan odlazak u sliku, to može biti 10 odlazaka. Uopće nije bitno. Kako ćete znati da ste utisnuli u podsvijest da je vaša želja ostvarena? Tako da izgubite želju odlaziti u sliku jer ste se zasitili, jer znate da ćete dobiti to. Znate da je posao vaš. I šta vam se prirodno dešava? Vi ulazite u sabat. To nije odustajanje. Vi doslovce otpuštate, vi nemate više želju. Jer ste u stanju u kojem je vaša želja ostvarena. A kada vi u stvari odustajete? Vi odustajete kada ne uspijete završiti svoj posao 6 dana, kada se niste fiksirali u stanju u kojem imate i ulazite u duboku, duboku frustraciju i na kraju gubite energiju, volju i želju za radom. Ne želju za manifestacijom, nego želju za radom. Onih 6 dana rada, 6 dana stvaranja. I gubite želju za stvaranjem. To je odustajanje. Ponekad, kada osjećamo da je otpor prejak, ponekad je dobro odustati trenutno od svoje želje, jer kužite da vam je otpor prejak. I onda reći ovako, idem napraviti tjedan dana, 2 tjedna, mjesec dana pauzu, neću se baviti s tim. I onda ću vidjet, kada se ponovno sjetim svoje želje, vidjet ću da li ja to još uvijek želim ili me je prošlo. Ako još uvijek želim, onda ću ulazit u sliku. Ako me je prošlo, prije nego što u potpunosti prekrižim to, pitat ću se zašto me je prošlo. Jer ako mi više nije bitno, ako sam stvarno to pustila, mi u biti ostavljamo opciju otvorenom ili nešto. Ako vas je prošlo zato jer mislite da to stvarno ne možete imati, onda mislim da bi bilo vrlo, vrlo, vrlo pametno da ipak prođete kroz svoja podsvjesna uvjerenja, jer to je samo jedna želja, ali stvar će se ponoviti sa drugom željom i ponovno ćete lupiti u ista negativna uvjerenja u koja ste lupili i u ovoj prošloj želji. Tako da, kako ćete znati da ste ušli u mir, da je vrijeme sabata, tako da više nećete željeti? Što će razbiti sabat? Sabat će razbiti manifestacija. Tišinu će razbiti pojava onoga što želite. I kaže Neville, ali to nije kraj. Jer čim nastupi manifestacija, ponovno kreće 6 dana stvaranja. Jer mi čim dobijemo ono što smo htjeli, mi već ulazimo u novu želju i ulazimo ponovno u stvaranje i ponovno idemo u sljedeći sabat. Dobro, znači, nema pritisaka ljudi, nemojte se bičevati. Ako ste za sad se umorali od svoje želje, ok, samo budite svjesni, niste ju ostvarili jer niste ušli u mentalnu tišinu. Zašto niste ušli u mentalnu tišinu? Jer se niste uspjeli fiksirati u stanju u kojem imate ostvarenu želju. Jer kada to uspijete, želja će prirodno nestati i ući ćete u duboki, duboki mir. Dobro, uživajte u danu i vidimo se. Ćao!